Dakle, dobar dan još jednom svima, još jednom jednako tako isprika na kašnjenju, ali da pređem odmah na stvar. Danas sam u Slavonskom Brodu posjeti našoj podružnici, jednoj od najjačih podružnica koje imamo, naravno, u našoj rezultatski najjačoj izbornoj jedinici, petoj, ne bez razloga, zapravo kako bi obišli teren, obišli podružnicu, gdje na čelu sa čelnim ljudima podružnice, gospodinom Barišićem, gospodinom Pudićem u Brodu, smo došli vidjeti kakva nam je situacija na terenu. Naravno, niti u jednom trenutku, niti sakrivati činjenicu, kako smo odmah i objavili isto veće, siguran sam da ćete me pitati za gospođu Vukovac, našu doskorašnju saborsku zastupnicu. Da, evo, došli smo upravo tu na teren da vidimo imamo li nekakvih šteta po tom pitanju. Kako smo i pretpostavili i osvjedočili se, evo, kroz kontakte i komunikaciju, činjenica je da nemamo, odnosno uz gospođu Vukovac je još jedan vijećnik iskazao želju da istupi iz Domovinskog pokreta. Međutim, kao što vidite, i ovi ljudi su ovdje spremni nastaviti raditi dalje kvalitetno za Domovinski pokret. Sve ono što sam govorio i na kraju što je službeni stav stranke prema gospođi Vukovac, našoj saborskoj zastupnici, kolegici, želimo joj sreću i uspjeh kako na osobnom, tako i na profesionalnom planu. Domovinski pokret, da pa će, vidite da sudjeluje i suočava se i pokušava što je moguće bolje odgovoriti na ove silne probleme s kojima se hrvatski narod, hrvatska država suočava. Nažalost, imajući ovakvu nesposobnu vlast, ono što je tema i jučer ste vidjeli kroz naš pokušaj u Saboru sagledavanja ovih katastrofalnih situacija vezano za popis stanovništva, odnosno demografski slom Hrvatske. Pokušali smo opet kao slabiji, ali prije svega kao čestiti ljudi, čestita hrvatska stranka, ukazati na potrebu nacionalnog okupljanja i svih snaga, onih političkih, ali i znanstvenih, stručnih, kako bi izvukli narod i državu iz ovog demografskog sloma, ponudili to i stavili vladajućoj koaliciji i vladi RH na stol. Nažalost, ti ljudi očigledno nisu svjesni razine problema, odnosno njihove taštine i ego predvladavaju im u glavama nad problemima Slavonije, Hrvatske, hrvatskog naroda i nažalost, ja moram reći da, evo, još i taj pokušaj smo jučer probali napraviti unatoč tome što smo pretpostavljali kakvi će odgovori biti, ali želim poslati poruku upravo ovdje iz Broda da je to signal Domovinskom pokretu da mora zauzeti drugačije stavove, drugačije pozicije, da od sada više ne možemo mahati maslinovom grančicom prema svima, jer oni koji čine štetu hrvatskoj državi, ti ne mogu biti kvalitetni partneri demokratskom pokretu. Nek se svaku u tome prepozna, uglavnom svoju retoriku od danas mijenjamo, pozivamo sve kako smo i prije činili, svi koji imaju volje, želje, snage doprinijeti Hrvatskoj. Znam da će biti pitanje pa ću odgovoriti, ma gdje god da se na političkom spektru nalaze, lijevo ili desno, sasvim je nevažno, nas zanima dobrobit naroda, dobrobit ove naše Hrvatske i svatko onaj tko ima nešto kvalitetno u tom smislu ponuditi, nama je prihvatljiv, pa ako se ne možemo svjetonazorski i programski naći, možemo se naći na određenim stvarima za koje ćemo se složiti da su dobre i njih ćemo uvijek gledati i podržati. Nažalost, govorio sam i ranije, brojke nisu dobre. 45.000 stanovnika sam Slavonski Brod, cijela županija pala na 130.000. Za mene je, kako sam i jučer pokušao naglasiti, to tema svih tema, to je ponor, propast ove države, katastrofa. Nažalost, u aktualnoj vladi nemamo kvalitetnog sugovornika s kojima bi mogli realno pričati na tu temu, a da se to ne pretvori u ironiziranje, u natezanje, u dnevnu politiku,
Nažalost, bojim se da većina hrvatskih građana dogleda male ekrane i politiku, da se vata za glavu, svjesna da ovu državu, barem kada je vladajuća koalicija u pitanju, nema tko povesti u jednom pravom pravcu, u jednom konstruktivnom pravcu, pravcu koji znači boljitak svih nas koji živimo u Hrvatskoj. Ja bih toliko, malo sam možda i proširio, ali evo, pucajte ako imate pitanja, jel? Evo, zajedno je pitanje da je bivši šef stranke danas u Saboru osniva svoj klub za pravilnu Hrvatsku, vidite li to kao konkurenciju? Ne, gledajte, nas je okupila jedna ideja koja nas nosi, jedan naš svjetonazor, ono što, kako smo odgojeni, što imamo u sebi. I to je nešto što će nas okupiti ponovno, prije ili kasnije, u ovom ili onom obliku. Dakle, svako onaj tko ima iskreno to u sebi, bez obzira pod kojom zastavom se nalazi u trenutku, onaj tko razmišlja, tko hrvatski razmišlja, tko voli ovaj narod, tko voli ovu državu, tko voli sve ljude koji žele tu živjeti, tko voli Hrvate preko Save, taj će se s nama naći prije ili kasnije. Nažalost, često ljudi zbog ovih i onih razloga podlegnu nekakvim svojim uskim interesima, osobnim interesima, koje čak neću se negativno na njih ni apostrofirati u bilo kom smislu, sve je to legitimno. Međutim, Domovinski pokret je pokret, Domovinski pokret nosi jednu energiju, jednu ideju koja je puno važnija od bilo čega osobnog i mi sa tog svog pravca nećemo odstupiti zbog osobnih stvari. Tako da, apsolutno svim kolegama sve najbolje, neka nastave raditi što bolje mogu, ja im želim i nudim pomoć svih nas i Domovinskog pokreta, ako ih možemo još boljim učiniti, napravit ćemo to. Međutim, kako sam evo upravo na ovom tragu i ovog što sam govorio, nas zanima Hrvatska, hrvatski narod, nas zanima porast naših broja stanovnika i razvoj našeg sela. Bilo tko tu može nešto pripomoći, naš je saveznik, prirodni partner. Prema tome tako doživljavamo i ovu priču otrovnim strelicama. Rekao sam, nismo išli na nikoga, niti ćemo ići, osim na one koji imaju prigodu promijeniti stvari, a to ne čine. I moram zaključiti evo sa jučerašnjom točkom na raspravu.